Obiteljsko poljoprivredno imanje Željka Ledinskog iz sela Kovačevca blizu Bjelovara nadaleko je poznato. Prije svega po božurima, mističnom cvijeću prelijepa mirisa kojim je osvojio europsko tržište. Možemo reći da božure plasiramo na holandsko tržište, na burzu cvijeća Alsmer, i to već 10 godina sa našim holandskim partnerom. Imamo suradnju gdje taj proizvod se prodaje, ja bih rekao, preko 95% na vanjsko tržište, ali naše tržište je relativno malo. Sezona božura je na izmaku, no raskošni voćnjaci najavljuju svoje priče. U tijeku je berba šljiva u koju je uključena cijela obitelj zajedno s radnicima zaposlenima na imanju. U proizvodnji imamo 11 hektara jabuka, kao što su ove ovdje. Imamo oko hektar cvijeća, imamo oko hektar povrća, imamo još dodatni nekakvih drugih proizvodnji, kao što su proizvodnja božićnih drvaca, kao što je proizvodnja meda. Branitelj, bivši saborski zastupnik i župan, danas je uspješan poljoprivrednik. Imanje je naslijedio od majke i osuvremenio ga. U podizanju voćnjaka prioritet je bio postavljanje protugradne zaštitne mreže i sustava navodnjavanja kap po kap. Inače, navodnjavamo cijeli sustav, znači i povrtlarstvo, i voćarstvo, i cvjećarstvo. Bez vode je nezamislivo, tako da u tom dijelu ta proizvodnja ovisi o tome koliko će biti i vode uz sunce koje već je, i prihrane i ostalo. Što se tiče same protugradne zaštite, ona nije samo zaštita od tuče, ona je zaštita od ožarenosti, mikroklima u voćnjaku je za stupanj 2 niža nego vani. Ljubav prema zemlji i životu od zemlje počela je s proizvodnjom božićnih drvaca, u koja se zaljubio još kao student šumarstva. Pomalo na imanje uvodio nove kulture, ali ljubav prema božićnim drvcima opstala je sve do danas. Istu su strast naslijedila i njegova djeca. Vidim da će to biti jedna solidna proizvodnja za nekakve buduće generacije. Pošto imam 3 djece, onda i najstarije čiji se već vodi brigu oko imanja i zet, a i ovo 2 djece su već gimnazijalci koji već pomažu u plasmanu proizvoda po Zagrebu oko prodaje od vrata do vrata. Na imanju je najljepše u proljeće kada cvjetaju voćke, kaže Željko. A kada se plodovi iz voćnjaka, cvjetnjaka i košnica presele na izložbene i prodajne štandove, zadovoljstvo cijele obitelji je potpuno. Pa ovo je dio palete koju trenutno možemo danas ponuditi na našem OPG-u. Od proizvoda voća, breskve, nektarine, šljive, kroz par dana će biti jabuke, kruške, orasi, zatim med. Imamo 2 vrste meda. Med od cvijeta jabuka, se vidi da se naš pčelinjak nalazi u pola voćnjaka. Tako da posebno odvajamo med od cvijeta jabuke i od bagrema. Planovi za budućnost vezani su za daljnji razvoj imanja koje želi povezati i s turizmom. Uspješna kulturna manifestacija Dani božura i trešanja, koju su nedavno pokrenuli, pokazuje da su na pravome putu.